Pozdrav ekipa, evo napokon snimam ovaj video koji sam vam obećala. Hvala svima koji su mi pisali pitanja preko Instagrama. Bilo ih je stvarno dosta, tako da ću u ovom videu odgovoriti samo na neka. Pripremila sam Samsung A50, A51 nas snima, kavica, pa krenimo. Najviše vaših pitanja bilo je vezano uz novu pjesmu, tako da ću vam sad sve reći. Ukratko o tome, pjesma je napisana za CMC festival koji će ove godine biti u 9. mjesecu u Vodicama i neizmjerno se veselim, valjda zbog ove cijele situacije. Svi smo nekako, pogotovo mi glazbenici, imali veliku pauzu, tako da me taj nastup baš veseli, a još više me veseli nova pjesma koja je savršena. Evo stvarno, možda ću se usuditi reći moja najbolja do sada. Nekako je baš po mom guštu plesna, vesela, zarazna i jedva čekam čuti vaše dojmove. Znate šta, idem vam pustiti, čisto da čujete o čemu govorim. Trenutno smo u pripremi oko snimanja spota, a sigurno ste primijetili da u posljednje vrijeme često stavljam snimke, insta priče sa konjima. To je zato što cijeli spot snimamo na ranču i toliko sam sretna da sam dobila priliku da budem s tim životinjama svaki dan, evo posljednjih 10-ak dana. Guštan, krenula sam učiti jahat, čisto da budem malo opuštenija u spotu, ali mislim da je to nešto što ću stvarno i nakon spota nastavit, jer evo ako niste imali vi priliku, stvarno vam preporučam da čisto da budete s tim životinjama jer su prekrasne. Evo Karolina, što ih zanima, kada sam se počela baviti spjevanjem? Pa čini mi se da sam onako cijeli život u glazbi, od samog svog rođenja u Veloj Luci. Mama mi je cijeli život u glazbi, dan danas pjeva, tako da mi je ona definitivno prenijela tu veliku ljubav. A moj prvi nastup je bio na prvom glasu Vele Luke. Tad sam se prijavila, valjda sam imala 7 godina i bila sam poprilično sramežljivo dite, tako da mi je dan danas nepoznanica kako sam se uspjela ohrabriti da stanem i da idem na audiciju i pjevam, ali poslije toga je to preraslo onako u neki veliki gušt ići s prijateljicama na probe, pjevat na nastupu, pripremat se oko nastupa i da moram vam reći, prva pjesma koju sam pjevala je bila od magazina Ostani nježan do kraja. Ne znam da ćete znati tu pjesmu jer mislim da tadašnja moja generacija isto nije znala za tu pjesmu, a ja sam obožavala sve pjesme koje nisu baš bile prepoznate, koje su onako bile na kazeti najsporije i nezamijećene. Mislim da mi je ta tradicija ostala do dan danas jer uvijek volim pjesme koje nisu prepopularne. Svake iduće godine sam pjevala pjesme od Vesne Pisarović koju obožavam, koju sam nedavno imala prilike upoznat, a nadam se da ću ovi vikend ići na njezin koncert ako bude se okej. Dosta vas me pitalo koja mi je najdraža pjesma koju sam snimila do sad i spot. Rekla sam vam malo prije da mi je Zovi jedna od dražih jer sam trenutno nekako u njoj i stvarno je vrhunska, ali možda ću malu prednost dat Nemate svit, jer ipak sam te kadrove snimila u Veloj Luci, poklopila se i pjesma i spot i to je jedna definitivno od mojih najdražih.
Hanu Šokčević zanima šta bi bila da nisam pjevačica, pa pretpostavljam da bi bila učiteljica, to sam radila i prije nego što sam postala pjevačica, radila sam u glazbenom vrtiću i to mi je stvarno bio onako posao iz snova, svoju ljubav prema glazbi prenijeti na učenike i na malu djecu, to je stvarno bilo savršeno, tako da pretpostavljam da bi to bila. Evo, dosta vas me pita kad će koncerti. Ne mogu vam opisati koliko jedva čekam taj kontakt s publikom i zaželjela sam vas se. Tako da, što se tiče mojih koncerata, još uvijek je to sve u neizvjesnosti. Nisam sigurna hoće li se otkazati, tako da radije vam neću govoriti o tome. Ako bude neki siguran datum, objavit ću na svom Instagramu. Heleno, zanima koju sam srednju završila i faks. Bila sam u srednjoj umjetničkoj gimnaziji u Dubrovniku. Smjer teorija i solo pjevanje. Iako sam samo pjevanje završila 4 godine, to jest dvije pripremne i dvije srednje. Nakon toga sam upisala faks Glazbenu akademiju u Splitu, tako da nisam nastavila više na solo pjevanje, ali nekako nisam bila nikad solo pjevačica. To mi je nekako više dalo neko iskustvo da nauči neka pravila i da zna neke osnove. Najdraži i najgori predmet. Pa, najdraži je glazbeni valjda, najgori matematika. To je onako, jednostavno nisam talentirana za matematiku i fiziku i kemiju. Znam da ste primijetili da sam veliki fan Harry Pottera jer ima dosta pitanja o tome. Pa evo, samo da vam ukratko rečem, to je moja inače omiljena knjiga. Čak omiljeni film možda, kojeg svake godine gledam i čitam iznova u periodu oko Božića. Što se tiče koji sam dom, to možete saznat na stranici Pottermore za vas. Ja sam inače Hufflepuff. Evo, super pitanje mi je, tko ti je najdraži prijatelj iz prijatelja? Trenutno čitam njihovu knjigu i stvarno mi je pre-cool jer ima onako dosta informacija koje nisam znala. Što se tiče najdražeg prijatelja, možda se mogu usuditi reći da je to Rachel, valjda zato što je, ona mi je nekako od početka, volim pratit nju zbog njene kose, robe, onako to je više iz tih ženskih promatranja. Ali super mi je zato što svi nekako su se dosta razvili i svako od njih je u jednom trenutku onako se izdvoji i bi najdraži. Pitali ste me koji su moji hobiji i stvarno sam ih imala dosta, ali nekako za hobije stvarno treba imati vremena, a ja baš nemam vremena jer sam stalno na putu, stalno sam s kuferima. Sad u koroni sam imala malo više vremena da se posvetim tome svemu. Šivaća mašina mi i dalje skuplja prašinu, isto kao sad trenutno klavir i mikrofon. Evo, u slobodno vrijeme sam krenula sadit cviće i evo, možete vidjeti da je uspjelo. Ima sve začine koji su i dalje uspjeli. Evo, da kucneno drvo da im se sa šta ne dogodi. I to je valjda to. A da, upisala sam ples i guštan o tome. Nadam se da ću uvijek naći vremena za njega. Isto tako i jahanje. I to bi bilo to od mojih hobija. Evo, da vas pozdravi još ovo moje malo butlo, crno. Ona je inače, to je pudlica, je bilo stvarno dosta pitanja o njoj. Ona se zove Zara, ima 4 godine i ona je moja najveća ljubav na ovoj planeti.
definitivno ću ovaki tip videa ponovit uskoro. Hvala svima što ste mi pisali, hvala svima što gledate ovaj video. Ako niste još napravili, preplatite se na moj YouTube kanal. Volim vas puno, vaša Domenika.